Prema današnjoj odluci vlade Županije Središnja Bosna, uposlenim u javnom sektoru, sukladno mogućnosti proračuna, bit će isplaćena jednokratna novčana pomoć u iznosu od 400 maraka. Također, vlada je dala preporuku i Zavodu zdravstvenog osiguranja, kao i općinama, da isplate pomoć koja je dogovorena na razini Županije. Tragom jučerašnjih sastanka sa načelnicima i ministrima, urađene analize budžeta, vlada je evo danas donijela odluku i preporuka svim nižim organima vlasti na kantonu da jednokratnu pomoć uposlenicima isplate u visini 400 km, što je evo mogućnost trenutna i realna u budžetu kantona, a i dali smo također i zavodu prema javnim ustanovama i zdravstva da takvu mogućnost pokušaju raditi i da općine također da se drže svi tog nivoa isplata. Evo i to je vlada omogućila na današnjoj sjednici vlade. Pa gledajte, to je jedna mjera koja je više, hajde da kažem tako, socijalna, tako ja gledam. Jedna mogućnost da se malo pomogne standard svi uposleni u javnom sektoru. I to će ovako sad, dobro je, ali ono što je po meni zamjerka, kod nas je oko 40.000 zaposlenih u Županiji, 40 i nešto. A ovo će se možda odnosi na 10 ili 12.000 uposlenih, po 400 maraka, tako smo donijeli. Ono jednostavno samo treba pokušati osigurati da niko ne ostane bez tog. Da niko ne ostane bez tog, da treba biti šta je s ostalim radnicima. Šta je s ostalim radnicima i šta je s ostalim kategorijama, tipa umirovljenika, tipa nezaposleni, jer svaka ta socijalna pomoć od države, tako ja gledam, ona u biti jest, bi treba doći ili do svi ili do onih najranjivijih. I u ovoj godini činit ćemo sve da implementiramo zacrtane aktivnosti i projekte bitne za županiju i općine, kazao je predsjednik vlade Tahir Lendo, ističući kako su prepoznatljive razvojne komponente u svakom ministarstvu.